ime. Danas, na veliki dan kad slavimo Dan pobjede, Dan Europe. Dan Europe, Ujedinjene Europe gdje ćemo i mi, Republika Hrvatska, uskoro postati punopravni članovi, ali Europe koja se temelji na antifašizmu koji je temeljni vrijednost i grada Pule. Evo, prije nekoliko dana smo proslavili dan našega grada, 5. maj, dan kojeg isto slavimo povodom oslobođenja Pule. Drago da ste se danas okupili u ovako velikom broju, članovi Saveza antifašista čitave Istre. Pozdravljam uvažene saborske zastupnike koji su isto došli danas ovdje u Pulu i želim reći samo dvije riječi. Mi antifašizam živimo. To nije samo rečenica, to nisu samo riječi napisane u statutu grada Pule. Mi doista imamo izvrsnu suradnju sa Savezom antifašističkih boraca i ja vam se od srca zahvaljujem na svemu ono što činite kako bi se te vrijednosti i dalje prenosile na nove generacije. Možda najbolji primjer tome je ovaj konkretan Titov park, gdje smo ga zajednički odlučili urediti, gdje su postavljene biste istarskih antifašista na čelu sa drugom Titom jer se vi to tako tražite. Gospodo, čestitam vam ovaj trajno svjetleći datum, Dan pobjede nad fašizmom i Dan Europe, koji je upisan zlatnim slovima u povijest čovječanstva. Danas slavimo jedan vrlo važan, trajno svjetleći datum pobjede nad fašizmom i nacizmom. To nije bila samo vojna pobjeda, već je to bila pobjeda civilizacije nad barbarstvom, pravde nad nepravdom i definitivnim porazom nacifašističke ideologije koja je zaprijetila čovječanstvu. Odnosno Dan Europe i Europa je prepoznala antifašizam kao jedno od temeljnih vrijednosti Ujedinjene Europe, stoga sam doista sretan što mi u gradu Puli isto možemo slaviti Dan pobjede nad fašizmom jer je Pula prije svega antifašistički grad i doista to njegujemo i trebamo čuvati tu tradiciju te vrijednosti prenositi s koljena na kolje.